Oj, ulaze u njega, ole se svakda, sada i uvijek, i uvijek, ole vijeku, amin. Pasti Bože, narod svoj, i blagoslovi tvoje, i vred. Osjeti, Gospode, ovu zemlju nad polja, bogati na polje nebrazne, umnoži njena žita. Amin. Благослов Твой, Господа, да сиде на ленивы, да процветы, да несу много плода.